Puna 4 desetljeća igra se uoči Svete Ane malonogometni noćni turnir u Lepenici. Od prije 24 godine je i memorialni u čast poginulog pripadnika Hrvatskog vijeća obrane Vlatka Markovića Mancea. Lepeničani, a i stanovnici okolnih mjesta, vole turnir i svaku večer u velikom broju dođu, opuste se i uživaju u potezima nogometaša. Ove godine imamo 13 ekipa i evo, one su raspoređene u tri grupe. Četvrtfinale bit će u četvrtak i petak, polufinale u subotu i finale u nedjelju. Inače, ove godine turnir se održava u sklopu Dana Svete Ane i finala je predviđeno za 30. srpanj, ukoliko dozvole vremenske prilike. Ekipe su ove godine uglavnom s područja općine Kiseljak, ali ima i onih sa strane, kako se to popularno kaže. Imamo naše prijatelje iz Kreševa, Fojnice, i imamo iz Novog Travnika jednu ekipu koja je se prijavila ove godine. Vjerovatno idućih godina će biti i malo šire, bit će i ekipa koja su malo dalje iz Busovače i Novog Travnika, Viteza i tako dalje, ali evo, zadovoljni smo odazivom ove godine. Kako god, malonogometni noćni turnir Vlatko Marković Mance u Lepeničkoj dolini je jedan od najdražih događaja u vrelim srpanjskim danima, to jest noćima. Biće to potvrđeno i u subotu, kada su na programu ne samo finalne utakmice, nego i završnica jednog lijepog druženja sportaša i mještana.